Znam da je nakon ovakvih vrlo izlaganja iz prakse, ono, vjerojatno postoji mnogo pitanja koje biste odmah direktno postavili, ali evo, dopustite onda još i meni samo prije, dakle, ove diskusije za koje se nadam da ćemo, da ćemo ju imati poslije naših izlaganja. Dakle, pokušati se kratko osvrnuti na pitanja socijalne uloge države ili socijalne funkcije države, javno financiranih i svima dostupnih usluga, a kao što ste već čuli od mojih prethodnica, dakle i Iva i Katarina su rekli da bih se ja zapravo na kraju malo ilustrativno osvrnula i na netom doneseni zakon o dadiljama, dakle nešto što potpuno mijenja jednu sliku ili praksu na koju smo navikli, a to je zapravo da se većina usluga koje se odnose na odgoj i obrazovanje djece predškolske dobi na neki način komodificira i više se zapravo, čini mi se, neće u velikoj mjeri oslanjati na državu, odnosno na lokalnu samoupravu. Ja mislim da je također važno reći nešto, dakle, nastavljajući se na ono što je govorio Domagoj, o onome što se događalo, dakle, prije rata ili dakle za vrijeme poslije drugog svjetskog rata i do 90. godine u Jugoslaviji, dakle, jer kao što ste čuli, tad se uz ubrzanu modernizaciju i industrializaciju zapravo širila se i mreža socijalnih usluga, širila se socijalna infrastruktura i znatno se proširila i unaprijedila socijalna prava. Tada je na primjer nastala mreža centara za socijalni rad i uvedeni su uopće socijalni radnici kao kategorija. Naravno, kriza 70-ih, 80-ih godina i neoliberalne reforme koje su tada provodile i provode SAD i Velika Britanija, jeli, ta socijalna prava se režu, ali zanimljivo je da profesor Puljiz sa Pravnog fakulteta, koji dakle upravo u svom radu govori o Hrvatskoj, u jednom svom radu iz 2004. godine govori o Hrvatskoj kao socijalnoj državi, navodi da Jugoslavija na te izazove, dakle krize, ta dva desetljeća nije odgovorila na isti način kako su to odgovorile ove zapadne zemlje, nego zapravo je relativno povećala socijalna prava, odnosno socijalne troškove, tako da je krajem 80. godina udio prosječne mirovine u prosječnoj neto plaći tada bio oko 75%, da bi od tada, dakle 90. Zapravo svjedočili jednom progresivnom padu izuzetnom tog udjela. I danas je, to vjerojatno i sami znate, udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći ispod 40%, točnije danas sam našla na stranicama Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje da je to 39,4%, dakle duplo manje nego prije nekih 20 godina. Naravno, dalje urušavanje tog sustava socijalnih usluga definitivno se dogodilo 90. dakle sukobima na ovim prostorima, a potom naravno i ovom tihom pretvorbom privatizacijom koja se odvijala u pozadini. I tu su se zapravo izgubila ta neka sidra socijalne sigurnosti i potrgale su se te socijalno zaštitne mreže. A naravno, svjedočimo i tome da su se 90. dakle, na neki način stvorio određeni paralelizam u sustavu pružanja određenih usluga, budući da su se tu, dakle, uvele razne međunarodne humanitarne organizacije i u svakom slučaju država je bila itekako oslabljena u pružanju tih usluga. Također, dakle, krajem 90. godina svjedočimo jasnoj dominantnoj ulozi Svjetske banke MMF-a u provođenju reformi, jeli, ekonomskih, ali i primjerice reformi mirovinskog sustava. Tek ćemo naravno vidjeti kakve će to implikacije imati na naše mirovine ili na mirovine ljudi koji su i mlađi od nas, naravno. To naravno ne vidimo samo u Hrvatskoj, nego i u drugim postkomunističkim zemljama, a sve je to skupa, pogotovo u Hrvatskoj, podebljano pridruživanjem Evropskoj uniji početkom prošlog desetljeća, kada smo dakle potpisali određene sporazume o stabilizaciji i pridruživanju. Mislim da nije nevažno napomenuti da su tada i u mnogim zemljama Europske unije, ali i u Hrvatskoj na vlasti zapravo socijaldemokrati. To otvara mnoga pitanja o tome kakva je socijaldemokracija bila, kakva je mogla biti i što je mogla biti, a mislim da ta ista pitanja zapravo možemo postaviti i danas, možda ne večeras, ali vjerojatno i na nekom drugom prilikom.
Ekonomska i financijska kriza u 2008. godine zadala je, naravno, poznato je svima, još jedan udarac ulazi države u osiguravanju, je li na kraju krajeva i ustavom zajamčenih prava na, recimo, besplatno obrazovanje, na svima dostupno zdravstveno osiguranje, u konačnici i prava na rad. Pravdajući se počesto visokim troškovima, neefikasnošću i, naravno, neizostavnim zahtjevima Evropske unije, što nije u mnogim slučajevima zapravo bilo niti točno. Političke elite u našim zemljama, dakle u posttranzicijskim, postkomunističkim zemljama, efikasno se, mislim, izvlašćuju ili se povlače iz prostora kreiranja, donošenja i provedbe politika i strategija i svode se zapravo relativno neuspješno na nekakvo ono tehniciranje na poznatome terenu i kretanje unutar neoliberalne paradigme bez nagnuća za nekim naprednim promišljanjima, i to je zapravo, čini mi se, neovisno o tome kojem dijelu političkog spektra one pripadaju, jer ključne političke figure, zapravo bile one sa pozicija centra, ljevice, desnice, svoje politike i svoj diskurs grade na terminima poput konkurentnosti, bolnih rezova, smanjenja troškova, tobožnje racionalnosti, fleksibilizacije, fleksigurnosti, privatizacije, komodifikacije itd. I tu zapravo nekako dolazimo do žena i zašto se i kako se, zašto se baš na žene najviše i kako se zapravo sve to odražava na njihov status, zašto je žene kriza pogodila najviše. Pa onda, kako je Katarina govorila o pravobraniteljici za ravnopravnost spolova i njezinim izvješćima, tako sam i ja u njezinu izvješću za prošlu godinu, netom objavljenom, naišla na podatak da je u Hrvatskoj danas stopa radne aktivnosti žena, dakle ne zaposlenosti nego radne aktivnosti, svega 39,1%. I ona smatra da upravo ta niska stopa radne aktivnosti žena i njihova, dakle, ekonomska neaktivnost potiče njihovu ekonomsku ovisnost o muškarcima i perpetuira ustaljeni stereotip o glavama obitelji, doprinosi izloženosti žena riziku od siromaštva, a posebno u starijoj životnoj dobi, čime veliki broj žena postaju socijalni slučajevi. U mjeri u kojoj značajan broj ekonomski neaktivnih žena ostaje u svojim kućanstvima kako bi se posvetile brizi za djecu i obitelj, perpetuira se rašireni rodni stereotip o ženama kao primarno odgovornima za te društveno korisne aktivnosti, kako to ona navodi, dok istovremeno one za obavljanje tih aktivnosti od društva ne dobivaju nikakvu naknadu, bez obzira na tu neupitnu, dakle, korist. I žene zapravo u Hrvatskoj danas predstavljaju većinu zaposlenih u tek 7 od 19 područja djelatnosti na tržištu rada, dominirajući, naravno, kao što možete i sami pretpostaviti, u zdravstvu, obrazovanju i socijalnoj skrbi. Dakle, mislim da je osobito važan ovaj termin i njezina primjedba o društveno korisnom radu kojega obavljaju žene, a za kojega ne primaju nikakvu naknadu. I upravo je tu, dakle, riječ, mislim, o toj politici njega i brige, koju žene tobože prirodno naginju i za što ispada one same ne žele biti plaćene. Dakle, ovaj kult sluškinje, njegovateljice, majke koja se žrtvuje za muškarca, oca, obitelja, konačno i za državu, naravno, poznato nam je, bio izuzetno prisutan i raširen na ovim prostorima 90-ih, ali kad i ako se upustite u avanturu čitanja nekih aktualnih strategija, nacionalnih politika, zakona, dokumenata i svega što postoji kao važeći propis u Hrvatskoj, dakle, onda možete vidjeti da se nije mnogo toga promijenilo. Dakle, na papiru vam je to otprilike sve isto, pa ću onda ovu omraženu nacionalnu populacijsku politiku, koja je aktualna i važeća, dakle, ona postoji kao dokument u Hrvatskoj, spomenuti tek toliko da vidite kakav je uopće diskurs toga dokumenta, koji je inoviran 2006. godine. Dakle, donesen je nekad ranije, ali inoviran je 2006. godine. I vrlo je zanimljivo da on, dakle, baziran je li na nekim znanstvenim pokazateljima, istraživanjima i podacima, govori kako je pozitivan stav prema obitelji, braku i djeci duboko ugrađen u kulturu hrvatskog stanovništva, te potom kako, uvažavajući istraživanjima potvrđene duboko ukorijenjene stavove hrvatskog društva, obitelji i potomstvu, posebnu pozornost poklanja roditeljstvu, trudnicama i djeci. I sad je ovo zanimljivo upravo za ovaj dio koji se odnosi na komodifikaciju usluga. Dakle, osobito potičući i ohrabrujući obitelj u izgradnji vlastitih resursa u pravcu svladavanja svakodnevnih izazova. Dakle, to je neki aktualni dokument po kojemu bi se, kao mi, trebali ravnati državna tijela, naime.
Dakle, nisu definirani ti svakodnevni izazovi, ali pretpostavljam da su oni danas još izazovniji nego što su to bili 2006. godine. Dakle, nije mi poznato je li u pripremi nekakav novi dokument koji bi malo drugčije definirao. Ne znam je li to dobro ili loše, to ostaje za vidjeti. Ali znam da imamo i još jedan dokument koji se zove Nacionalna obiteljska politika, koji je još iz 2001. godine. Dakle, i na njemu se navodno nešto radi. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Ali evo, da nastavim, dakle, kult njega i brige na tim tržišnim principima ili premisama polako, ali sigurno dominira socijalnim politikama kako kod nas, tako i u zemljama okruženja, osobito dakle u zemljama evropske periferije. Ako govorimo uže o uslugama za djecu i to posebno za predškolsku djecu, trend potržišnjenja ozbiljno prijeti minorizirati ulogu države i delegitimirati sustav kolektivne brige o djeci, jer u društvu je li jednakih mogućnosti, sve su odluke stvar izbora, sve je partikularno i individualno i navodno je tako i kvalitetnije i konkurentnije pa i jeftinije. S druge strane, kako siromašimo, a vidjeli smo neki dan, dakle, da je svaki četvrti građanin ili građanka Republike Hrvatske zapravo na neki način tu negdje, dakle, na granici siromaštva, usluge koje su nam do jučer bile dostupne ili koje smo podrazumijevali ili koje su nam bile zamčene postoje nedostupne jer se naravno moraju platiti i tu onda opet ulazimo u taj začarani krug da su tu majke, bake, tete koje su dostupne, koje su nezaposlene, čiji je rad je li besplatan, očekivan i prirodan, pa oni koji ne mogu platiti ove skupe usluge koje su sve više u privatnim rukama moraju se snaći, a osobito se dakle očekuje da se u tom snalaženju žene snađu bolje od muškaraca. Ako ne uspiju, odnedavno je dakle tu i nova zakonska regulativa i to s oznakom Evropske unije, dakle donijeli smo ju navodno jer smo se trebali uskladiti s odredbama nekih evropskih direktiva, a to je zakon o dadiljama, jedan od dakle velikih koraka upravo u smjeru kojega sam naznačila, a to je da se usluge stavljaju na tržište, one postaju načelno dostupne većem broju ljudi jer navodno postaju jeftinije i na neki način jeftinije su dakle od ovog organiziranog čuvanja odgoja, obrazovanja djece u vrtićima jer znamo da vrtić nije samo čuvanje nego i socijalizacija, obrazovanje itd. Naravno, jedan od glavnih argumenata za donošenje takvog zakona je bila činjenica da žene to i onako rade i to rade na crno, pa hajdemo mi pomoći tim ženama, hajdemo mi to zakonski urediti, regulirati kako bi se one mogle samo zaposliti, kako bi one mogle dakle, otvoriti nekakve svoje obrte, postati konkurentne, postati poduzetne, aktivne. I dakle, radi se pogotovo o ženama, kako je to stajalo u samom prijedlogu ili obrazloženju zakona, o ženama koje su starije od 45 godina i imaju određeno iskustvo majke, jer se pretpostavlja da sve žene koje su starije od 45 su naravno majke. Dakle, sve je to u skladu sa, kao što sam rekla, dominantnom paradigmom Evropske unije, jer cijela stvar, ne zaboravimo, je započela zapravo u okviru jednog programa predpristupne pomoći, te se provodila i putem različitih regionalnih razvojnih agencija, a recimo, samo da vam ilustriram, dakle, programi koji su se provodili i u Zagrebačkoj županiji, u Rijeci, u Varaždinu, se zovu, na primjer, Helping Hand ili Njezina druga šansa i zapravo vidite onda kako je, iz samih tih naziva vidite koliko je stvar stereotipna, koliko je tradicionalna i koliko je diskriminirajuća već iz samih tih naziva. Dakle, iz toga se naravno može iščitati intencija cementiranja umjesto unapređenja društvenih odnosa i mnogo je problema u tom, dakle, ja nisam željela asocirati zakon, mnogo je tu problema i vidjeti hoće li ga uopće biti moguće implementirati, ali evo ja bih izdvojila neka dva problema. Prvi se od njih odnosi zapravo na pravo djeteta, ne samo na to da baš ovako u pasivu biva čuvano i očuvano, kako se ne bi ozlijedilo, biva nahranjeno i napojeno, te tako sretno dočeka povratak roditelja s posla. A drugo je zapravo, je li u okolnostima uspostave takve mreže, usluga, zapravo realno očekivati kako ovi oblici neće odmah postati izravna konkurencija javnim vrtićima, javnoj usluzi,
jer se onako stalno tvrdi da nema dovoljno mjesta u vrtićima, da je radno vrijeme vrtića nefleksibilno i tome slično, kao da se tome ne može doskočiti na neki drugi način, a ne na ovaj način. Ja vjerujem da će teško bilo koji grad, bilo koja općina, pogotovo sredina koja nije dovoljno financijski potentna, uopće razmišljati više o izgradnji vrtića ako ima mogućnost davati poticaje za svojim, dakle, građankama za otvaranje ovakvih tipova obrta, odnosno dadiljaonica, jeli. Jer pretpostavljam da će, dakle, uglavnom žene biti zainteresirane za otvaranje takvih obrta, da ne govorim, dakle, poseban problem, a to je da će se one morati na neki način educirati za to, jer ne mogu dobiti certifikat ako nisu educirane i morat će naravno onda same pristupiti snošenju troškova za tako nešto. Uostalom, ako se sjećate, neki dan smo u dnevniku javne televizije vidjeli da je u jednom istočno-slavonskom selu će se uskoro ipak otvoriti jedan vrtić, ali zašto? Zato što je dobrotvorka iz Splita ostavila određenu svotu i namijenila ju upravo, dakle, otvaranju vrtića, jer čini se da se ništa bez dobrotvora ne može više izgraditi, dakle, ništa se više ne može izgraditi ovim nekim javnim sredstvima. I ostalom, upravo bih na taj način i zaključila ovo izlaganje. Dakle, briga, njega, dobrotvorstvo, milodari i humanitarne akcije kojima smo preplavljeni, nešto imanentno, jeli, u patrijarhalnom kodu vjerojatno žensko, nasuprot zagarantiranim pravima svih i javnim uslugama, između ostaloga i te brige i njega o kojoj smo govorili, mislim da je to ono jedna od važnih crta razdvajanja između nas i njih. I to su pitanja koja svakako, dakle, sve mi ili svi mi koji se na bilo koji način aktiviramo u ovom polju političkoga, dakle, to su pitanja koja moramo politizirati. Ja mislim da nas to, evo, tek čeka. Hvala vam. Hvala našim pogovornicama, mislim da se zaslužili. Da li ima nekih pitanja? Evo ga, izvrlo. Danas Perković.